Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite izborni program Večernjeg TV, konkretno sučeljavanje kandidata iz druge izborne jedinice. U studiju redom pozdravljamo gospođu Danijelu Dolenec, Možemo, dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Gospodina Bojana Glavaševića, SDP, dobar dan i vama. Lijep pozdrav, samo sam nezavisan na listi. Nezavisan na listi SDP-a, ispričavam se, prihvaćam kritiku. Gospodina Nina Raspudića, Most, jel tako? Dobar dan i vama. Gospodina Gordana Grlića Radmana, HDZ, dobar dan i vama. Dobar dan. I gospodina Josića, DP, dobar dan i vama. Dobar dan. Dobro nam došli svi skupa. Evo, s obzirom da druga jedinica obuhvaća istočni dio Zagreba, tu je dosta veliki problem, zapravo problem sa stanovima. Mladi ljudi vrlo teško dođu do stanova. Kako mislite riješiti to pitanje? Može li se uopće to riješiti? Gospođo Dolenec, idemo redom. Apsolutno može i mora. Ja bih voljela za početak reći da je Možemo još 2019. u svojoj prvoj europskoj kampanji stanovanje, odnosno priuštivo stanovanja, gurao kao glavnu temu. Tad smo bili jedini. Srećom, sada je tema puno više prepoznata, mislim, kao društveni problem u Hrvatskoj. Spomenuli ste istok Zagreba. Zagrebačke četvrti, Dubrava i Sesvet imaju preko 160.000 stanovnika. Dakle, radi se o velikom broju ljudi, ali tema priuštivog stanovanja nije tema samo istoka grada, nego doista nacionalna tema. Ono što je u našem programu kao ključni element je, dakle, za priuštivo stanovanje potrebno je povećati fond javnih stanova. U gradu Zagrebu mi sada upravo smo započeli, dakle, natječaj za izgradnju 300 stana da pokušamo povećati taj stambeni fond. To je jedan od sustavnih načina kako se cijena, dakle, stanova, bilo za kupnju, bilo za najam, može smanjiti. Također je važno puno bolje regulirati tržište najma. Znate da je veliki dio najma sada, kako bi rekla, podreguliran ili u sivoj zoni, nije uvijek ugovoren, što znači da je nesigurnost i za one koji su u najmu i za one koji su vlasnici. I isto tako postoji tema kratkoročnog i dugoročnog najma. To je tema koja je možda važnija u ovim jedinicama koje su na obali, gdje kratkoročni najam potpuno istiskuje stanovnike kojima je potreban, dakle, stan za najam. Tako da tu je potrebno dati jedinicama lokalne samouprave više prostora kako bi oporezovali na druge načine, poticale dugoročni najam u odnosu na kratkoročni najam. Znači, kroz poreznu politiku, gospodine Glavaševiću? Pa, još na prošlim parlamentarnim izborima priuštivo stanovanje je bila jedna od baš mojih tema u kampanji i ona to ostaje do danas. Dakle, razmišljanje je zapravo vrlo slično. Možda idući put, mala zagrada, idući put kad budete imali nekog iz SDP-a ovdje, oni imaju u svom programu nešto što se zove plan za stan, pa onda vam mogu detaljnije o stranačkom programu reći. Međutim, razmišljanje jeste vrlo slično i mislim da od centra na lijevo generalno prepoznajemo probleme na vrlo sličan način. Jedan dio je vezan za najam i činjenicu da kratkoročni najam, pa i u Zagrebu, iako je na obali doista izraženije, predstavlja problem. To bi se moglo regulirati s jedne strane porezno, a s druge strane se može potaknuti ljude zapravo da idu više prema dugoročnom najmu, dakle kroz nekakve poticaje. Međutim, ima još jedna stvar, naravno, fond javnih stanova je tu isto tako bitan, ali postoji stvar koja je šira priča zapravo, vezana je da ulazi jednim dijelom i u demografiju, a i prati neke europske trendove. Recimo, trend je da se mlade obitelji vrlo često sele izvan centra grada, možda u manja mjesta. I sad recimo, jedan od najvećih, mislim da ćemo i o tome pričati, infrastrukturnih, vizionarskih projekata za Hrvatsku je željeznica. Imate u Španjolskoj željeznicu koja udaljenost od 90 km, recimo od Madrida do Toleda, vozi 15 minuta. Znači, to je udaljenost primjerice od Čakovca do Zagreba. Da, ako razmišljamo šire, dakle, kako možemo riješiti problem stanova, ujedno demografske nekakve mjere imati za mlade obitelji i za ovaj trend da Zagreb zapravo i veći gradovi jedu, da tako kažem, stanovništvo, odnosno puno ljudi dolazi u Zagreb zbog posla prije svega. Možemo razmišljati o tome da je naravno nekretnina jeftinija izvan Zagreba i da potičemo zapravo mlade ljude da, i mlade obitelji da kupuju nekretnine dalje, ali preduvjet za to je infrastruktura. Gospodine Raspudiću. Dosadašnja državna intervencija u stambene politike bila je pogrešna jer ste vi kad stimulirate potrošnju dovodite do porasta cijena i to se dogodilo sa APN-om. Dakle, oni koji su dobili APN-ove stanove na kraju su, pošto stanovi poskupili, svima platili isto, a drugima su cijene skočile. Mi se zalažemo za drugačiji pristup.
Dakle, prvo je potrebno ukinuti porez na promet nekretninama na kupnju prve nekretnine i na kupnju veće nekretnine za obitelji kod koje dolazi do povećanja broja djece. Isto tako, potrebno je osnovati Hrvatski stambeni fond u koji bi trebao prerasti APN, njemu staviti na raspolaganje ono što su državna zemljišta, prije svega u suradnji s jedinicama lokalne samouprave, građevinska zemljišta, prazni stanovi, staviti na tržište stanovi u državnom vlasništvu, to bi moglo otkočiti stambeno tržište. Zatim smanjiti na 5% porez na građevinski materijal za izgradnju stanova za socijalu i za javni najam. Također smanjiti porez na dugoročno iznajmljivanje, a povećati ga na kratkoročno iznajmljivanje. Evo, ovo su neke vrlo konkretne mjere koje bi mogle dovesti do priuštivog stanovanja. I slažem se, pogotovo u ovom istočnom dijelu Zagreba, da je pitanje infrastrukture jako važno. Žalosno je, recimo, brza cesta da i dalje stoji u Farkaševcu, da nije došla do Bjelovara, jer puno obitelji mladih bi ostalo živjeti u Bjelovaru ako bi bili povezani sa Zagrebom kvalitetnom cestom. To se tiče i željeznica, pitanje recimo kolodvora u Dugom Selu ili u kojem je stanju cesta ako idete iz Sesveta preko Sesvetskog Kraljevca do Dugog Sela, vodite se cestom koja nije dirana zadnjih 80 godina. To je ovaj infrastrukturni dio koji bi sasvim sigurno utjecao na kvalitetnije stanovanje koje ne mora nužno biti toliko blizu centra Zagreba i radnog mjesta. Evo, gospodine Grlić Radman, vi imate neko rješenje za to? Kako ne, pa mi ćemo riješiti nakon izbora sve ovo i drago mi je da moji sugovornici prepoznaju te probleme koji, naravno, oni su doista i jesu problemi, ali može biti, naravno, sigurno i bolje, ali može biti, naravno, i gore. Da bi bilo bolje, mi moramo nastaviti, znači, ova vlada. Mi smo već u pripremi je već plan, nacionalni plan stambene politike, jer zapravo to je jedna od temeljnih poluga, ili ako hoćete, politika demografske revitalizacije, kojim je obuhvaćeno njenje oko 35.000 mladih. Prema tome, to je imanentno i ovoj vladi. Nama je to zadatak i naravno tu puno ovisi o tome kako ćete pristupiti. Mi ne možemo govoriti o nekim općim točkama. Dakle, mi prije svega želimo aktivirati prazne stanove. To je znači zapravo jedna financijska poluga. Druga je porezna poluga o kojoj su eto i govorili, drago mi da tu postoji slična razmišljanja, kako ćete redefinirati poreznu politiku, kako ćete donijeti određene porezke olakšice. I naravno da je prva nekretnina, ali ono što je bitno doista za mlade, jer pazite, istočni dio grada, tamo je, on je stabilan. On samo zahtjeva jednu odgovarajuću intervenciju, naravno, ali zajedno, tu moramo svi zajedno raditi, i lokalna, i gradovi, i općine. I ja bih rekao i treća, imate isto tako te zemljišne, naravno i one možda čak i ne perspektivna, ona imovina takozvane, recimo, ne znam, bivše vojarne, škole i tako dalje. Imate recimo primjer u Belom manastiru, Kninu ili Našicama, znači ima takvih primjera. Prema tome, Hrvatska, znači vlada će nastaviti, nama treba, znači, nakon izbora, mi ćemo u prvih 6 mjeseci svakako uvažiti sve te čimbenike i naravno jačanje apsolutno prometne infrastrukture. Sve ovo što su rekli apsolutno i moji sugovornici, izuzetno je važno jer je to ulaz u grad. Jačanje prometne infrastrukture je bitno i važno, ali o tome vidite da se, da se već ne radi na tome. Gospodine Josiću, Slažem sa poreznom politikom, znači prvu nekretninu svakako oporezovati, za ostale treba vidjeti, naći nekakav model. Međutim, ja kad sve to čujem, nama je stvarno će biti lijepo nakon izbora, ali će sve biti bajno i sjajno. Mi pričamo 30 godina o brizi za mlade, kako su nam mladi bitni, na mladima svijet ostaje. Što činimo za mlade? Ništa. Mladi odlaze van. Znači, u Zagrebu danas ima ne znam nijakoliko tisuća, možda i 100.000 praznih stanova koji su prazni. Vjerojatno se pogude nekakvim krupnim i stranim kapitalima koji će ući na nekakvo tržište i kupiti te stanove po nekakvim drugim cijenama. Znači, onemogućili smo mlade obitelji koji rade za plaće kakve mi imamo u Hrvatskoj. Jednostavno, koliko godina, pa 100 godina da radiš, ne možeš uštediti za stan. Tako da, to nije jednostavno. Mi moramo, stvar je u tome što je nama sve to trebalo jučer napraviti. I po pitanju demografije je trebalo jučer napraviti, i po pitanju mladi je trebalo jučer napraviti.
ti moraš čovjeku dati posao i moraš mu dati smještaj da bi on mogao osnovati mladu obitelj, a onda bi mi mogli svi od toga profitirati i svi reći, evo, to je ono za što smo se mi zalagali. Međutim, mi samo jedno pričamo, a na kraju u praksi to ispadne sasvim drugačije, mladi to vide i mladi nam odlaze. Mi kad budemo ovako još 4 godine raspravljali o nekakvim projektima i o nekakvim stvarima, otiće još 400.000 mladih, a onda ćemo se svi češkat po glavi i reći, sad kad smo dobili te nekakve smjernice i neke stvari koje možemo napraviti, nemamo za koga. Znači, mi moramo se pod hitno trgnuti svi, bez obzira koje je ova ili ona stranka, i reći, mi ljudi moramo stvari promijeniti da bi sačuvali ovo nas malo što ima. Imamo 3 prijavljene replike. Prvo gospodin Grlić Radman, gospođa Dolenec i gospodin Glavašević. Ja bih samo malo ohrabrio zapravo je gospodina Josića, zapravo mladi odlaze. To je ovako jedan, mislim, znate, osjećaj. Ja bih govorio o činjenicama. Naravno da mladi kad idu se školovati, ali oni se i vraćaju. Pa se na hrvatskim sveučilištima sada studira 2341 student. Znači, polovica recimo otprilike tu negdje iz Njemačke, a druga polovica iz Francuske. A da, znam da je kasnija još i tema, ali to bi onda ostavio za onu drugu temu, pa ću vam još dati te neke primjere. Prema tome, mladi ljudi da određene politike koje plaše građane, hrvatske građane, oni odlaze uz fanfare, kao napuštaju, sve je tu i tako dalje, crno, tužno, a nakon 3 godine, kad vide kako je zapravo se skupa i kako je to vani, onda se potiho vraćaju u Republiku Hrvatsku. Pogledajte samo sada Državni zavod za statistiku. Mm-hmm. Imate brojke neke? Pa imamo brojke, naravno. Pa pitajte Državni zavod za statistiku, oni su autentični koji će vam dati te brojke. Prema tome, demagogija je i vrlo je loše plašiti hrvatske građane da nam naši ljudi napuštaju domovinu Hrvatsku. To nije dobro. Dobro, gospođo Dolenec. Ja vam se da reagiram na gospodina Josića jer se složio s nama, a rekao, ja mislim, kategorički suprotno. Krivo se da li... Znači, samo sam to htjela ustanoviti. Ideja je da porez na promet prve nekretnine, da njega ukinemo. Znači, to olakšava mladima da kad sjeću prvu nekretninu, da ona bude jeftinija. Samo da ne ispadne da smo se složili, a drugčije ste. A druga stvar što se tiče hrpe praznih stanova, to je fenomen koji poznaju i druge zemlje, posebno u velikim gradovima, a u Hrvatskoj i to često turističke zemlje. Tako u Španjolskoj, recimo, veliki gradovi isto, gdje ljudi koji zapravo veliki dio svojih prihoda stječu kroz turizam, parkiraju, da tako kažem, novac kupnjom onda nekretnina u glavnim gradovima. I to da bi se rješavalo, treba razmišljati o tome da se oporezuje upravo to da su te nekretnine, da one stoje, da one nisu ni u kakvom prometu. I to je onda isto još jedan element koji možemo pokušati potaknuti promet nekretnina, da se one stave onda u funkciju za stanovanje. U gradu Zagrebu doista ima veliki broj stanova, ali tu se, dakle, ne znam što ste mislili pod pogodovanjem stranom kapitalu i slično. Znači, to su privatni vlasnici, najčešće su to ljudi koji žive na obali, zarađuju od turizma i kupuju stanove, najveći dio kupe upravo na kraju sezone. Gospodine Glavašević, vi ste se javili. Da, ja bih samo želio izazvati teze koje je iznio gospodin Radman, jer naime, u zadnjih 8 godina stambena politika je bila zadnja rupa na svirali dviju vlada Andreja Plenkovića, ali doslovno zadnja rupa na svirali. U 2 navrata i u 2 saziva sabora sam premijera na aktualcu pitao da li zna koliki postotak osoba koja živi u Zagrebu prihoda svog mora izdvojiti za najam stana. Oba puta mi nije znao odgovoriti na to pitanje. To je preko 60% inače. HNB je u svojim službenim glasilima u nekoliko navrata objašnjavao da je APN jedan od glavnih generatora porasta cijene i kupnje nekretnina i najma. Da li je vlada na to reagirala? Da li je vlada ukinula APN? Da li je napravila išta? Ne. Dakle, stambena politika je u zadnjih 8 godina bila zadnja rupa na svirali ove vlade i one prethodne i mora se nešto mijenjati u tome. Dakle, ja ne mogu prihvatiti tezu da je sve super, da sve se zna, za sve postoji, na sve izazove odgovor, kako je trenutni slogan. Dakle, jer to naprosto ne odgovara činjenicama u posljednjih 8 godina. Idemo, dakle, zanimljivo mi je, svi skupa spominjete porez. Znači, doista imamo problem s rentijerstvom, to jednostavno, to su ljudi koji ljeti zarade dobre novce, ulože u Zagrebu ili u Splitu u stanove i doista ljudi ne mogu do stanova jer su jako skupi. O kakvom porezu zapravo govorimo redom? Evo, vi ste rekli da ne biste oporezivali prvu nekretninu. Prvu nekretninu, a što ne. Biste zapravo? Pa imaju ljudi
20 nekretnina na sebi moraju nekakav porez na to platiti. Svako ima bilo kakvu zemlju da imaš, ti moraš plaćati porez. Mi imamo glavni problem u državi što kod nas je jednostavno dozvoljeno da se krade. Znači, korupcija je apsolutno na svim nivoima, od prvog do zadnjeg, i to je kod nas normalno. Znači, kad budemo shvatili da se od države ne smije krasti i da svako od nas je dužan da plati ono što državi mora platiti, bit će nam svima puno bolje. U raznim državama i veliki i bitni ljudi i poznati ljudi koji su se ogriješili o to završe u zatvoru. Ja bih volio kod nas da neko završi, dakle, ljudi... da bi i bilo i nama bolje. Međutim, kod nas nitko ne završi u zatvoru, a što je najžalosnija stvar, i kad se nekog osudi, ništa ne vrati. Znači, mi možemo sve to riješiti, samo trebamo poštivati naše zakone. Gospodine Grlić Radman, dakle, ako HDZ ostane na vlasti, jel možemo očekivati da će se moći se kretati u smjeru oporezivanja nekretnina? Pa naravno, čekajte, mislim, ako je neka vlada doista osjetljiva, to je ova vlada, upravo socijalno osjetljiva. Osjetljiva na kritiku, možda. Gospodin Glavašić je govorio da je on tu upozorao prije 8 godina, mi smo prije 4 godine dobili opet mandat. Zašto? Zato što imamo vrlo jasan program. Ja sam sada rekao ovdje, pa pazite koliko smo mi parafiskalnih nameta isto ukinuli. Mi smo dali oko 2 milijarde raznih, rasteretili smo građane za 2 milijarde. Ovo što je ova vlada koja je, pazite, ovo je bilo bez presedana, treba imati u vidu činjenicu, imali ste koronu, imali ste dva od razarajuća potresa, imali ste rusku agresiju, pazite, gdje su svi hranidbeni lanci bili poremećeni, imali ste, znači, energetsku ovisnost. I tu je hrvatska vlada. Naravno, mi možemo govoriti o tome, ali mi smo reagirali upravo državnim intervencionizmom. Spasili smo 800.000 radnih mjesta, 130.000 privatnih tvrtki. Da. Mi smo obišli ovih dana jako puno firmi u drugoj izbornoj jedinici gdje su hrvatski nekretnine. Pa naravno, pa sad sam vam rekao, znači, sve želimo, zato moramo sad dobiti, sačekati rezultate izbora, da Andrej Plenković formira vladu i da krenemo u realizaciju našega plana, nacionalnog plana stambene politike. I unutra vam je sve, svatko onaj tko je dobro namjeran, znači unutra sve ono što ga interesira. A naravno da o svemu možemo razgovarati dalje. Imamo dvije replike, evo i vi se javljate, tri, izvolite redom. Pa dobro, znači ako smo se svi složili da moramo učiniti puno više da stanovanje bude priuštivo, da je to tema koja je sigurno bitna i za demografsku revitalizaciju, mislim da je vrijeme da se možda preciznije kaže nešto o tome na koji način vidimo porez na nekretnine. To je tema koja je u Hrvatskoj jako dugo aktualna, ali rijetko kada oko nje precizan. Znači, što se tiče Možemo, u našem programu piše koji je naš prijedlog. Naš prijedlog je da se oporezuje takozvani višak nekretninskog bogatstva, kako to definiramo, ne prva i druga nekretnina. Znači, prva nekretnina i sada podliježe komunalnoj naknadi, druga nekretnina porezu na kuću za odmor. E sad, od treće nadalje, mislimo da treba uvesti oporezivanje, da ćemo time i imati neke od ovih efekata o kojima smo govorili, dakle da krene veći promet nekretninama, da jedan dio toga što sad stoji neiskorišteno zapravo bude stavljeno u stanovanje i da ćemo kumulativno imati dobar efekt na pacijenta. Gospodin pacijent. Glavašević je imao repliku, pa gospodin Raspudić. Dakle, ministar je rekao da su bili za vrijeme ruske agresije na Ukrajinu poremećeni svi hranidbeni lanci, vjerojatno ste mislili na opskrbne lance. Jasne. Ništa od toga ni... Sve okay. Ništa od toga zapravo nije isprika za činjenicu da su postojala putem upozorenja od nadležnih institucija, pa i u Hrvatskom saboru, oko toga da programi vlade nisu dobri. Vlada, vi ste govorili o tome da bi vlada aktivirala državne nekretnine koje nisu u funkciji, ali vi nemate ni popis nekretnina. I o tome smo govorili u Hrvatskom saboru. Dakle, kako ćete aktivirati nekretnine državne ako nemate ni njihov popis? Što se tiče poreza na nekretnine, mislim da smo došli do točke gdje se većina nas možda može složiti oko toga da postoji, da postoji, samo malo. Ne, samo malo. Dakle, da je, ono, možemo imati civiliziranu raspravu o tome da li je oporezivanje nekretnina da ili ne. Mislim da sigurno prva i druga ne, ali isto tako postoje neki preduvjeti da bismo mogli uopće razgovarati o realizaciji bilo kakve takve ideje. Između ostaloga,
To vam je vezano i za to da mi opet nemamo popise imovine, dakle nemamo cenzus. Da, nemamo cenzus imovine, a bez toga je jako teško. Dakle, razgovarati o realizaciji takve ideje. Hrvati su puno ulagali u nekretnine, imate tradicionalne, stare nekretnine, nekakve, neko naslijedi kuću. Dakle, to je dugo u našoj državi bio način da se novac štedi. Tako, i zato moramo biti osjetljivi oko toga. Dakle, možemo i trebamo razgovarati o tome, ali budimo svjesni da postoje one ozbiljni preduvjeti za realizaciju bilo kakve takve ideje. Jasno, gospodine Raspudić. Hrvatskoj trebaju porezna rasterećenja, smanjenje kriminala i korupcije, sređivanje javnih nabava, sve to gdje curi taj novac, a ne dodatno povećanje poreza. Dva se neka argumenta navode kada se govori ovi koji žele uvesti porez na nekretnine, a vidim osim nas da ste svi na toj liniji. Prvi je kao time bi se od bogatih prikupila neka sredstva koja bi država mogla dobro iskoristiti. Tu se obično ima slika nekakve sirote bakice, međutim povećanjem poreza neće taj novac doći do bakice, nego će se povećati troškovi državnog mastodonta. Pa mi smo od 2009. do danas sa 420 na 480 tisuća se povećao broj administracije, a stanovništvo se smanjilo. To je prva stvar. Druga stvar, ko nam jamči da će uvođenje poreza na nekretnine dovesti do veće priuštivosti stanovanja? U kojoj evropskoj zemlji se to dogodilo? Evo, pogledajte zemlje koje imaju porez na nekretnine, pa pitajte u njihovim glavnim gradovima je li priuštivo stanovanje mladim ljudima. Dakle, tu nema uopće izravne korelacije. Drugo, što će se vrlo vjerojatno dogoditi u praksi? Evo, zamislite, vi imate tri stana u Zagrebu koja rentate i sad vam uvedu porez na nekretnine. Na koga će se prebaciti trošak? Pa na tog sirotog podstanara. Samo će se dignuti cijene dodatno najamnina. Dakle, to je vrlo pipljiva stvar i što znači treća nekretnina? Nije isto kuća nova koja ima 1000 kvadrata i neka djedovina hiža u Zagorju, neka stara kućica koju ste naslijedili. Dakle, nama ne trebaju dodatna porezna opterećenja, nego rasterećenja, a smanjenje državnih troškova prije svega na ono što odlazi na kriminal, korupciju i nepotrebna davanja. A druga stvar, to što stalno neke iznajmljivače na moru ljudi imaju na zubu. Jesmo li, je li iz našeg džepa išta dano tim ljudima? Svi su mi plaćali poreze iz kojih su ogromne subvencije odlazile primjerice za brodogradilište ili za poljoprivredu koje su bili na kraju novac uglavnom bačen u vjetar. Ti su ljudi sami od sebe gradili najprije iznajmi sobu, dvije, pa jedan apartman, dva apartmana, e sad bi državna šapa legla na to. Hoće li neko ko ima, ja ne govorim sad o velikim iznajmljivačima, nego ljudima koji imaju apartman 2 u Dalmaciji ili u Istri. Hoće li on taj novac koji zaradi iznijeti u švicarsku banku? Neće. Tu će se šišati, tu će jesti, tu će slati dijete na studiji u Zagreb. Dakle, ne treba ljude dodatno pritiskati, nego porezno rasterećivati. Gospodin, zato smo mi protiv poreza na nekretnine. Grlić Radman, na ovu temu ima još nešto reći i gospođa Dolenec. Izvolite. Ja ne znam otkud vama da smo mi za porezno opterećenje. Pa ja vam upravo stalno govorim da smo za redefiniranje porezne politike. A jeste li za porez na nekretnine ili niste? Pa tko je to rekao? Pa evo, ne znam, da li ste nekako, niste rekli ne. Ja sam rekao upravo to kad govorimo. Mi govorimo sada o istočnom dijelu grada, to je Sesvete. A biste li rekli? Ja sam vam rekao, pa rekli smo za ovu prvu, recimo, kako olakšati, znači, želite donijeti porezne olakšice kako biste motivirali, znači, i kako biste, naravno, još i drugim mjerama koje su sadržane u našem nacionalnom planu, ali on mora biti donešen. Dakle, a zašto niste ukinuli porez na promet nekretninama za prvu nekretninu? Evo, vi ste na vlasti 8 godina, zašto niste ukinuli? To je mali simbolička pružena ruka mladim obiteljima da ostane tu. Pa ste, mi živimo svi u istom društvu i znamo, građani smo ove zemlje, prema tome mi smo svi jako dobro, kako nam je stalo da imamo društvo, da imamo standarde, da imamo kvalitetu života. Koje dobro, je zašto niste ukinuli porez na promet nekretninama? To vi odgovorite sami sebi, ali ja sam... Pa vi to trebate odgovoriti, ne? Vi ste bili pa niste vi sada moderator ovdje. Ja sam rekao da imamo nacionalni plan, pa jeste sugovornik, ja sam rekao da ćemo... Pitam vas za vrlo konkretnu mjeru, zašto to reći. To ćemo vam reći kada donesemo plan nakon uspostave vlade. Ali nije da ga već imate. Ja sam shvatio da ga već imate. I još ćemo dopustiti gospođi Dolenec, javila se za riječ. Pa... Ma, htjela sam reći, ako svi smo za to isto, ja mislim da ste se i vi i ovoga kolega Raspudić rekli da mislite da treba širiti, odnosno povećati javni stambeni fond. Ja mislim da je odgovorno da stranke onda kažu odakle ta sredstva. Znači, nama trebaju ozbiljni stotine milijuna eura ako želimo investirati u javni stambeni fond. Po nama je okej da kažemo i otkud ti novci. Znači, ti novci
Mislimo da se mogu dijelom upravo kroz taj dakle, porez na višak nekretninskog bogatstva. Prihvaćam dijelove argumenata koji kažu da to, pritom treba biti pažljiv, da treba razmisliti o svemu. Naravno, dakle, nisam niti bila u tom smislu kategorička, nisam iznijela stope, to bi bilo neodgovorno napraviti unaprijed, ali ako jesmo zainteresirani da stvarno napokon stanemo na kraj tim cijenama stanova kakvi su sada, mislim da moramo razgovarati i o izvorima prihoda za to. I ne slažem se, nije silogizam ako nešto oporezujemo da će država rasti. U Zagrebu je uprava 10% manja, a isporučujemo svega više. Tako da to nije nužnost, to je samo praksa možda kako za sad. Isporučujete više ako ste mi na Trešnjevci dva puta tjedno srijedom i subotom odvozili otpad, a sad samo srijedom, a isto plaćamo. Dakle, 100% skoči odvoz otpada. U Zagrebu... Evo, konkretno je lošija usluga. Nije istina da isto isporučujemo. U Zagrebu ima više vrtića, više škola, ozelenjava se grad, solarizira se grad, znači sve što su temeljni elementi, a bome i gospodarenje otpadom 16 odvoda mjesečno, nema ni jedan glavni grad i to za koliko je 40 kuna je cijena tog odvoza. Kod nas se prepolovilo. Idemo na sljedeći blok pitanja. Radi se o legalnim migracijama, odnosno uvozu radne snage. Dakle, mi smo prisiljeni, imamo manjak radne snage od kako smo ušli u Europsku uniju, imamo odseljavanje. Krenut ćemo opet od vas, gospođo Lenec. Mislim, kako Hrvatska može konkurirati plaćama na zapadu? Posebno vas to pitam zato što u principu nakon zadnjeg kruga porezne reforme u Zagrebu je ostala najviša moguća stopa poreza na dohodak. Znači, u Hrvatskoj je sada prosječna plaća oko 1200 eura. Ova zemlja se već 30 godina natječe cijenom rada. To smatra svojom konkurentnom prednošću na tržištu Europske unije. Upravo takva politika je dovela do masovnog iseljavanja. Onog trenutka kad je bilo moguće za svoju kvalifikaciju dobiti plaću 2500 eura ili 3500, zato nam je radno sposobno stanovništvo i otišlo. To je potpuno promašeno. Dakle, to je politika HDZ-a 30 godina da je dobro se natjecati cijenom rada i da sad dalje razgovaramo o tome da trebamo rasteretiti, dakle, porezno rad, to govorite. A mi imamo, dakle, od ukupnih prihoda državnih u proračun od poreza, 48% je od potrošnje, od PDV-a. 44% je rad i 8% imovina i kapital, o kojoj smo sad pričali, samo o imovini. Dakle, to je omjer oporezivanja u Hrvatskoj. Mi imamo puno, puno veći potencijal da taj omjer promijenimo. Što bi trebalo? Smatrate da treba smanjiti PDV? Sigurno treba smanjiti PDV, ali ne može se, kao što znate, ozbiljna porezna politika raditi da radite samo na jednom mjestu. Treba raditi na svim ovim elementima. Znači, i imovina, i kapital, i rad. Mi jesmo i za promjene što se tiče toga kako je oporezovan rad. Treba znati, spomenuli ste porez na dohodak, u Hrvatskoj plaća samo trećina zaposlenika i to 99% plaća u nižu stopu. Mi efektivno imamo flat rate i to za samo trećinu ljudi. Dakle, tu isto postoji prostor. Treba razmisliti, možda prva stopa treba biti niža, ali uz drukčiji zapravo obuhvat porezni, a sigurno s vremenom treba gledati kako PDV treba biti manji. On je najviše regresivan. Znači, to koliko košta, dakle, litra mlijeka, kako političari često znaju reći, isto bez obzira vam plaća 1000 ili 5000 eura. Znači, u svim elementima poreznog sustava treba napraviti bitne izmjene. Gospodine Glavašević, kako ćemo konkurirati? Mislim, bez obzira, dakle, ako nećemo konkurirati niskom cijenom rada, čime hoćemo? Kako Vaše pitanje je bilo o migracijama. Da, legalnim. Zapravo, o legalnim migracijama. Radne snage. Dakle, ja, osim što se mogu složiti sa ovim što je Danijela prethodno rekla, u smislu da kada radimo, i to je bila poanta mojih prethodnih intervencija, dakle, bilo koja intervencija u porezni sustav ne može biti ovako kao što je HDZ napravio ukidanjem prireza. Dakle, taj potez je direktan udar bio na stanovnike velikih gradova. I to moramo jasno ovdje reći. Dakle, jer lokalni proračuni su druga priča, ali to Danijelu ću prepustiti da o tome govori kasnije. Što se tiče migracija radnih, naravno da imamo veliku potrebu za radnom snagom. Naravno da slijedimo neke europske trendove, europske zemlje uvoze rad. Ono što je bitna stvar je razmišljanje o budućnosti. Dakle, naravno da moramo raditi na tome da se naši ljudi vrate ako još imaju interese nakon toliko godina provedenih vani. Ja nikome ne bih zavrtao ruku, niti bi im prodavao šarene laže o tome da će im ovdje biti triput bolje nego što im je bilo vani, kad to naprosto nije tako. To ne odgovara činjenicama života u Hrvatskoj, nažalost, trenutno. Ali može, jednoga dana. Dakle, što se tiče uvezene radne snage, veliki promašaj je bio što je to rađeno opet stihijski, bez ikakve integracijske politike. U prethodnom sazivu Sabora, bio sam nezavisni zastupnik u klubu Možemo,
I naš klub zastupnika je u nekoliko navrata na svakom proračunu tražio da se sredstva odvoje za integraciju stranih radnika. I ta integracija se mora provoditi na svakoj razini vlasti. Država u integraciju stranih radnika nije uložila skoro ništa. To je neprihvatljivo. Dakle, prva stvar o kojoj moramo razgovarati je da stranim radnicima omogućimo tečajeve jezika. Ti tečajevi ne mogu ići samo na teret poslodavca, ne mogu ići niti samo na teret države ili lokalne vlasti. Dakle, mi to moramo raditi solidarno, zajednički, svjesni činjenice da imamo trenutno oko 200.000 stranih radnika u Hrvatskoj i da je to nešto s čime, kako bih rekao, neki od tih ljudi nisu ni pismeni. Da. Dakle, nama je potrebno to, ali moramo, dakle, uspješna politika legalnih migracija počiva na prvom koraku koji se zove omogućavanje tečaja jezika. Evo da vidimo šta će MOST, kakvi su vaši planovi po pitanju ovoga. Prvo treba realno sagledati što su potrebe hrvatskog tržišta rada, što su umjetno stvorene potrebe. Evo jedan mali banalni primjer. Ja ne znam kako smo mi do prije nekoliko godina funkcionirali bez svih tih dostavljača. Po Eurostatu smo najdeblja nacija nakon Malte u Europskoj uniji, valjda nam do kauča treba donijeti ne samo hranu, nego i namirnice iz dućana. Dakle, vidjeti što je doista stvarna potreba tržišta rada, a što su nečiji ekstra profiti. Vrlo mi je zanimljiv bio podatak da sin državnog tajnika u Ministarstvu unutarnjih poslova ima najveću firmu za ovo stranih radnika u Hrvatskoj. Sličnu firmu ima i sin Tomislava Karamarka sa 22-23 godine. Dakle, uvozi se stihijski potplaćena radna snaga, ljudi koji žive uglavnom bez ikakvih radnih prava, čime se obara cijena rada, što dugoročno dovodi do daljnjeg odljeva naše radne snage koja nije spremna raditi po tim cijenama. Radi se, dakle, dijelom umjetnim potrebama, ali uglavnom o niskoproduktivnom radu koji dugoročno ne donosi nikakav zamah Hrvatskoj i nikakav poseban boljitak. Kvote su ukinute 2019. godine, ali se odmah nije vidio učinak jer je došla ova specifična situacija s koronom par godina. A onda smo se našli u ovoj situaciji jednog kruga u kojem Hrvati dodatno iseljavaju, nisu spremni raditi za ove plaće, onda je kao dodatna potreba za stranom radnom snagom, ponavljam, koja živi u teškim uvjetima bez ikakvih radnih prava. To je loše. Mi bismo opet išli, dakle, procijeniti da li vratiti kvote, iako se vrati da one budu vrlo jasne, a porezno stimulirati zapošljavanje hrvatskih državljana. Jer je bolje, to će naravno iziskivati određena proračunska sredstva, to smanjenje poreznih davanja poslodavcima koji zapošljavaju hrvatske državljane, ali je to jeftinije nego ono što bi bio trošak u budućnosti za plaćanje projekata integracije strane radne snage koja vidimo na zapadu da zadnjih desetljeća ne ide baš najbolje. Gospodin Jurlić Radman, evo gospodin Raspudić tu upozorava na jedan problem. U principu mi smo ukinuli kvote i tržište nam trenutno određuju agencije za uvoz stranih radnika, čak i provoz, jer dio tih ljudi odlazi dalje na zapad. Ali ja bi se... Što? Jesmo li pogriješili kad smo ukinuli kvote? Nismo pogriješili. Naravno da nismo, jer da smo ostavili kvote, znači ne bismo čuli glas onih upravo koji su najzainteresiraniji, a to nisu zainteresirani fakulteti, nego su oni poslodavci i tako dalje. Ali bilo je pitanje vrlo jasno, gospođa Dolenec je krenula sa kritikom HDZ-a i tako dalje, a zaboravajući pritom činjenicu, mislim, to je već porazna činjenica, zapravo da je glavni grad, da je, nije ukinuo, znači, porez na dohodak, da je vlada znači fond solidarnosti i nacionalni plan oporavka i otpornosti, da smo osigurali gradu Zagrebu i Banovini obnovu. I mislim da u svo uvažavanje, gospođo Dolenec, vi biste zapravo trebali se fokusirati na grad Zagreb ovdje. Vidim da ste samo u centru, niste u istočnom dijelu. Iako jeste iz Dubrave podrijetom, ali nema vas u istočnom dijelu. Žao mi je to reći kao građanin grada Zagreba da je Možemo pretvorio glavni grad Republike Hrvatske u deponij. Nažalost, to je takva situacija. Pitanje je, što se tiče, ali vi ste krenuli sa migracijama, onda čujte, dođemo do takve situacije. Da, možemo i replicirati, u redu, pa samo izvolite. Naravno da uvijek može sigurno biti bolje. Pazite, odgovornost je vlade da bude regulator svih najvažnijih poluka postojanja ovoga društva.
To nije jednostavno. To je rast gospodarstva, to su veće plaće, to je socijalna sigurnost, sigurnost općenito. A tko to radi? Radi ova vlada. Prema tome sva naša postignuća su bila išla u tom pravcu. A vi ste se zapravo uzeli neku nišu, znači neku temu i sad idemo je o tome. Naravno da su tu i porez i financijski stručnjaci koji sigurno mogu dati dobre i da će dobre odgovore, da ćemo o tome razgovarati, imati javnu raspravu, s našim osluškivati, bilo naših građana, potreba i tako dalje. Ali kad govorimo o migracijama i tim kvotama, znači one jesu ukinute 1. siječnja 2021. godine upravo zbog činjenice da ne možemo tim umjetnim nekakvim teoretskim pristupom znati što nama doista konkretno treba. To je, znači trebamo, to je test tržišta rada. Kada govorimo o ja vam moram to reći, pazite, ja sam obišao i Australiju, obišao sam New Zealand, Južnu Ameriku, Sjevernu Ameriku, Kanadu i tako dalje, to je potencijal. Znate šta su mi rekli Hrvati sada u Peru? Kaže, ministre, naši pretci su ovdje dolazili, dakle, bez znanja španjolskog jezika u potrazi za boljim životom. A mi sada, koji ne znamo istina hrvatski jezik, ali osjećamo hrvatstvo u svojim žilama, mi dišemo hrvatski, mi se želimo vratiti, doći u Hrvatsku za boljim životom. Dotaknut ćemo se malo i te teme. Gospodine Josiću, Domovinski pokret ima tezu, zastupa tezu, je li da vlada zapravo prepušta, odnosno dopušta zamjenu stanovništva koja je sustavna. Zašto bi to vlada radila? To vidite ovako, normalna je stvar da kad je se granica otvorila, kad smo ušli u Europsku uniju, da je protok radnika. Naši odlaze vamo, od nama dolaze nekakvi drugi. To je neminovno i to ne može niko spriječiti. Problem je pitali ste za plaće, mi ne znam kada ćemo, za 20, 30 ili 50 godina ćemo doći na razinu bogatih država da možemo ponuditi bolje, puno plaće. Ja se ne slažem s tim kad mi kaže prosječna plaća u Hrvatskoj 1200 eura. Jeste, kad uključimo plaće od svih menadžera i od svih ljudi koji zarađuju puno, onda dođemo na tu 1200. Ja bih rekao da 70-60% ljudi u Hrvatskoj radi za 700 eura. To je jako malo. Znači, teško ćemo mi doći do tih nekih velikih cifri da kažemo ljudi, bravo, kod nas je dobro. Problem u Hrvatskoj je, od nas je otišlo 400.000 ljudi, mahom školovanih sa završenim fakultetima, a mi uvozimo nekvalificiranu radnu snagu izvana. Naravno da ovi koji su završili fakultete neće raditi nekvalificirane poslove i da će otići negdje dalje. Međutim, mi smo trebali nekako, imaju zemlje razne politike prema svojim stanovnicima koji žive negdje vani i trebali smo od nekoga prepisati da što više ljudi dovučemo nazad. Mi imamo u ovome trenutku više, puno više Hrvata, možda i duplo više vani, van države nego što ima kod nas. Trebali smo nekako pokušati pridobiti te ljude i da ulažu svoja sredstva i da se vraćaju. Međutim, moramo donijeti zakone da njima omogući da oni što lakše dođu i da odrade te stvari. Međutim, mi im otežavamo na sve moguće načine i zbog toga nam se događa to da ćemo danas sutra imati u Hrvatskoj, sad već imamo 200.000 stranih radnika, za par godina ćemo imati 500.000 radnika, a naš će biti 2,5 milijuna i za 10-20 godina će nestati Hrvata u Hrvatskoj. Ali nažalost nikoga to ne zanima. Imamo prijavljene tri replike. Ja gospođa, ne, niste. Iz ove pozicije, vjerujte, vidim dobro. Gospođa Delenec, gospodin Glavašić na gospodina Grlića Radmana i onda gospodin Grlić Radman na gospodina Josića. Izvolite. Dobro, evo prvo želim reagirati vezano uz to da kvalificirate europska sredstva kao nešto što je HDZ dao gradu Zagrebu. To je nekorektno. I to stvarno puno puta moramo ponavljati da je nekorektno. Znate sami da su europska sredstva koja svaki građanin i Republike Hrvatske uplaćuje. A kad onda uspoređujemo što smo s tim europskim sredstvima postigli, dakle mi smo povukli 180 milijuna eura iz Fonda solidarnosti i obnovili smo 8 dakle, zaštićenih kulturnih dobara u samom centru grada Zagreba. A vi bi trebali odgovoriti koliko zamjenskih kuća su Zagrepčani dobili. 4 godine nakon potresa. Koliko je izgrađeno? Meni bi osobno bilo neugodno i po Podsusedu i po Dubravi hodati s obzirom na kakvo postignuće HDZ ima. Dakle, zamjenskih kuća koje je puno jednostavnije izgraditi, morat ćete se složiti, nego recimo Tituš Bezovački, dakle palaču ono, na samom Markovom trgu. I sad da se vratim na ovu temu koja se tiče stranih radnika. Znači, i druge su kolege rekli, mislim da je to notorno izjaviti da mi imamo stihiju sa stranim radnicima, dakle da nikakve tu politike nije bilo
i samo ukloniti kvote dovelo je do ovoga što sad imamo, da često stranim radnicima se zapravo krše temeljna prava. Grad Zagreb je veliki poslodavac, preko 23 tisuće ljudi zapošljavamo. Za sada još nismo bili u nužnosti zapošljavati i ono što želim reći, naš stav je da formulacija potreba za strancima ne može biti na razini poslodavaca. Ona mora biti na razini vrsta radnih mjesta, dakle deficitarnih struka, i to se mora moći onda sustavnije planirati, vezati i uz obrazovni sustav i uz kvalifikacije, a onda i omogućavati da nije ovdje samo protok. Nama hrpa dođe radnika, boravi kratko u Zagrebu i produži dalje. Znači, gospodine, ima tu jako puno stvari. Vi ste htjeli replicirati. Da, meni je nevjerojatno slušati ovo. Vi stvarno hoćete reći da 200 tisuća stranaca koji rade mahom u uslužnim djelatnostima nisu srušili cijenu rada u Hrvatskoj? Znači, jel stvarno to hoćete reći? Dakle, da vam radnici koji dolaze uglavnom iz Azije, živi ih, poslodavac ih skarabuđi po 8-9 u jedan stan od 40-50 kvadrata, vrlo često rade i na crno, inspektorat rada po tom pitanju apsolutno ništa ne radi, dakle, praktički neki od njih rade u groznim uvjetima, za nikakve novce. Jel vi hoćete stvarno reći da to nije stihijski takav pristup srušio cijenu rada za naše ljude u Hrvatskoj, u kojoj su uslužne djelatnosti ono glavni komad naše ekonomije? Dakle, to je nevjerojatno. Zato vam ne treba doktorat znanosti, zato vam ne treba studija. To je ono ekonomija 1.01. Gospodin Radman i evo javio se i gospodin. To ste trebali znati. To je stihijski pristup bio i to niste napravili dobro. Dakle, Hrvatima ste srušili cijenu rada umjesto da ste im, ispričavam se i završit ću s ovim, umjesto da ste im poticali poslodavce kroz porezne olakšice, recimo porez na dobit i porez na dohodak, da ste olakšavali i zapravo poticali podizanje plaća zaposlenim ljudima, vi ste uvozili strane radnike da ruše cijenu rada. Gospodine, kako je to uspjeh? To je vaša teorija. Naravno, ne, to su činjenice. To su činjenice. To htjeli ste odgovoriti zapravo gospodinu Josiću. Htio sam da, ali moram se opet referirati na ovo. Točan sud bi bio doista koji bi se mogao racionalno obrazložiti, ali mislim vi ste sami pokazali zapravo da jedno nerazumijevanje zapravo cijele situacije naravno u Hrvatskoj i pitanje tržišta rada. Pa vidite, recimo, da je i Hrvatski zavod, znači mi smo poduzeli sve one aktivne mjere zapošljavanja koje je prepoznao i Hrvatski zavod za zapošljavanje i on je omogućio upravo kroz projekt Biram Hrvatsku. Mi imamo naravno jako puno naših ljudi koji su podrijetlom iz Amerike i tako dalje. Koliko? 200. Ali samo bih htio gospodina Josića. Koliko je tih ljudi, ministre? Josića, dobro, to ćemo, nemamo, vidite. Ne znate vremen. Koliko ih je. Ja znam. Ne znate pa onda recite znam, koliko ih je. Dobro, možete slobodno reći, naravno, ali da duši koji imamo statistički zavod. To će u planu biti koji ne postoji. Htio bih ohrabriti gospodina Josića da baš ta perspektiva koju on, mislim, naravno da upravo i dobro je rekao da činjenica da smo u Europskoj uniji, pastor, mi smo sada u Europskoj obitelji, mislim, tu ima puno, puno naravno prednosti. Nekad, dakle, mi koji smo stariji znamo jako dobro kako je bilo prelaziti granicu, čekati, bili ste doživljavati kulturni šok i tako dalje, ali pastor, 32 godine hrvatske slobode, recite mu 1400 godina, 32 godine hrvatskog mira. Vi danas recimo možete, znači, sjednete u Berlinu u auto i ako imate dovoljnu rezervuaru vi dođete zapravo do Zagreba, to su velika postignuća. Ali mi više nismo stranci u Europskoj uniji. Naravno da moramo jačati kohezijsku politiku i da mi srednjoeuropske istočne zemlje koje smo bili u tranziciji, znači iz jednog komunističkog socijalističkog sustava, mi moramo dostići tu jednu razinu. Ali evo, mi smo već na 76%, znači razvijenost Europske unije dostićemo do 80%, dakle mi težimo prema tome, prema toj razini, tom standardu. Prosječna plaća će biti 1600 eura, a prosječna mirovina će se povećati za 30%, znači bit će najmanje 750 eura. Hvala vam. Gospodin Raskudić još javi. Nije točno, mislim, ovo što je isto tako gospođa Dolenac rekla, pazite, mislim, ono, jer upravo je hrvatska vlada, zahvaljujući nama, mi smo povukli ta sredstva i mi smo sve skupa obnovili. Ali oprostite, molim vas, ja kao građanin grada Zagreba, brinite o gradu Zagrebu, to je, čini mi se, to je, lijepo vas molim. Izgubit ćemo previše vremena ovako, još se gospodin Raskudić javio, pa ćemo nastaviti s drugom temom.
Ovo je tipičan jedan primjer tog kardeljevskog mentaliteta, planske privrede i državnog upravljanja ekonomijom i životom ljudi. Evo oni su nam dali, oni daju plaće, oni daju mirovine, oni drže cijenu plina i benzina. Dakle, država ne treba biti akter u tržišnoj utakmici. Država treba osigurati granice terena i fair playa da se one ne prelaze. A Hrvatska država, nažalost, ne čini to što bi trebala činiti, a petlja se tamo gdje se ne bi trebala petljati. Skandalozna je ova teza da se o tome ne raspravlja na fakultetima, kako ste rekli, nego to trebaju poduzetnici. Mi smo politička zajednica i mi ćemo kao politička zajednica, kao slobodna republika, preko svojih zastupnika koje ljudi slobodno izabiru određivati i migracijske i osnovne ekonomske politike. A neće nam to raditi korumpirani piljari, živoderi i sluge globalističkih platformi za dostavu, taksiranje ili tako dalje, koji su očito zbog svojih sitno-sopstveničkih interesa doveli do ove situacije gdje se dovozi ta jadna, gažena, potplaćena, bez radničkih prava radna snaga iz Azije, a obara se cijena rada Hrvatima koji onda odlaze van. Dobro. Ali mislim, ovo je bilo nešto naravno, i osobno. Naravno, imat ćete priliku odgovoriti jer je osobno. Da, moš, samo da čujemo gospodina Josića repliku. Meni je strašno sve to iskreno slušati. Znači, mi stvarno živimo u nekom drugom svijetu. Mi, otišlo nam je 300-400 tisuća ljudi, mi se hvalimo kako je se vratilo 300 obitelji, mi se hvalimo kako 2000 ljudi imamo stranih na fakultetu. Slažem se, sve su to lijepe brojke, međutim, što ćemo sa glavnim problemom? Mi trebamo razmisliti dobro kako da te ljude koji su otišli danas sutra vratimo, da nam se demografija popravi, da se neke stvari u Hrvatsku promijene i da idu nabolje zbog radi naše djece. A ne, mi ćemo sad raspravljati i filozofirat ćemo danima, satima i godinama i neće se promijeniti apsolutno ništa. Međutim, ljudi, nas će nestati za 20-30 godina i svi ćemo onda reći, ja se slažem da Europska unija puno toga dobrog donese. Međutim, ni u Europskoj uniji nije sve idealno. Znači, u Europskoj uniji u puno gradova postoje četvrti u koje nikad policija ne smije ući. Ja ne bih volio ni u Zagrebu tako da bude, ne bih volio ni u Splitu tako da bude, ni u Osijeku. Takve dobre stvari iz Europske unije nam ne trebaju. Druge stvari koje su pozitivne i dobre za hrvatsko društvo, naravno da ih uvijek treba prihvatiti. Gospodine Grlić Radman, odgovor gospodinu Raspudiću. Da, mislim, opet kao i na jednoj ranijoj debati, kad gospodin Raspudić izgubi argumente, onda krene i osobno. Tako, što je osobno i na koji argument? Pa dobro, sad ste govorite o Kardelju, onda citira, onda nesvjesno govorite sitno sopstveno. Pa to nije hrvatski izraz. S druge strane, mislim... Pa vama ironiju treba crtati i objašnjavati. Pa ne znam, čujte. Vi spadate među one kojima treba ispričati vic, a onda ga objasniti. Politikanski... Riječ je o tome, mi smo politička zajednica i mi ćemo odlučivati kakvi će biti imigracijski tokovi. A ne mogu pojedini poduzetnici koji gledaju isključivo svoj interes, a to što će dovesti do pada cijene rada u Hrvatskoj do zamjene stanovništva, njih ne zanima. Možemo da pustiti gospodinu Grlić Radmanu da završi odgovor, trebate još nešto. On je naučio biti profesor i zato bi trebao predavati tamo i vi ovdje skupljate... Pa za vas je očito sramota biti profesor. Pa, ubijati svinje, to je valjda vrhunac, to je društvena elita. Da li vi biste trebali umjesto da ovdje jeftino i sa uvredama... Nije ovo jeftino, ovo je vrlo argumentirano. Pa jeftino skupljate političke bodove... Vi skupljate političke poene prema ljudima koji nisu voli valjda školu, pa imaju averziju prema ljudima koji znaju i koji su... Ajmo još neke teme. Hoćemo dalje. Vi ste propustili bodove za znanstveno napređenje, pa ste se htjeli baviti... Nikakve, ja bodove. Možemo li malo, idemo dalje. Sad su već... Gospođa Dolenec, da. Još čujem, da. Evo, ako mogu, da idemo ipak prema temama koje ste vi najavili, u kojima mislim da je građanima zanimljivo zapravo slušati i možda vidjeti u koje su razlike između nas. Znači, nadovezujem se sad na zadnje što ste vi govorili i mislim da je jako, jako važno pitanje zašto mladi ljudi odlaze, zašto radno sposobni ljudi odlaze i kako ih dobiti da se vraćaju. Ja sam provela neki broj godina u inozemstvu i nekoliko puta sam vagala odluku da li se vratiti i mislim da se ona da svesti na dve glavne komponente. Jedno je što za tu plaću koja je niža nego dakle, u većini zemalja Europske unije, što za nju ja mogu. Dakle, mogu li si osigurati stan da se ne vratim roditeljima i mogu li računati na nekakve temeljne usluge skrbi od vrtića pa do starije dobi. Znači,
sve te usluge i cijena stanovanja u Hrvatskoj su prohibitivno visoke u odnosu na cijenu, dakle na ono što dobijete kao plaćeno za, za svoj rad. I samo da kažem, drugi dio je moje pitanje, nekoliko puta kad sam razmišljala da li se vratim, mogu li bez stranačke iskaznice napredovati? I to je jako važno pitanje za Hrvatsku. Mi pokazujemo u Zagrebu da se može. Vas molim, idemo, dakle, pred ovu emisiju smo razgovarali vani jesu li važne konkretne životne teme, takozvane ili svjetonazorske, ipak da s obzirom na ovako zanimljiv skup, da se dotaknemo malo i svjetonazora. Posebno kod vas na ljevici, dakle, i SDP i Možemo su najavljivali referendum o pobačaju. Na kraju se od toga odustalo. Zašto i odnosno, da se pobačaj unese u Ustav? Zašto i što ćete učiniti poslije izbora, ukoliko dođete u priliku sastavljati vlast? Hoću ja možete. Nama je izuzetno važno da se sa pravom na besplatan i dostupan pobačaj i ne politizira i da ga se ni na koji način ne dovodi u pitanje. Istraživanja, i to je meritorna istraživanja, pa između ostalog i Fakulteta političkih znanosti od početka 90-ih do danas pokazuju da je podrška tome da je legalan, dostupan pobačaj iznad 70%. Uh-huh. To su uz naravno temeljne argumente, a to je da je to jedno jako važno pitanje za, dakle, žensko reproduktivno zdravlje i da bilo kakvo otežavanje pobačaja ili njegova kriminalizacija je direktno ugrožavanje zdravlja, dakle, žena. Dakle, zanima me, hoćete li ga i inzistirati na tome ono da se unese u Ustav, pa lijepo vas sada, samo molim. Da, evo, bit ću kratka. Dakle, u našem programu jasno piše da želimo da to pravo bude i u Ustavu i da je to najsigurniji put, za to vidimo kroz državni referendum. Znači, onaj koji možemo raspisati kao Sabor. Gospodine Glavašević, slažete se? Mogu se samo složiti s time. Užasno je jednostavno. Dakle, temeljno pravo žene, o tome se raspravljalo o referendumu. To je bila ideja kolegice Peović u jednom trenutku. Oko nje nije, dakle, nije bio postignut konsenzus da li ćemo, dakle, nije bila odluka zajednička da idemo sad odmah na to, a to je svakako jedna civilizacijska stvar koja je i u Ustavu Hrvatskom i bila prije i treba ju tamo i vratiti. To je temeljno pravo žene. Gospodine da odlučuje o slobodi rađanja. Gospodine Josiću, vas ćemo na ovu temu... Mi smo imali u Hrvatskoj puno najava nekih referenduma, a onda kad se promisli što znači sići na ulicu i skupljati potpise, vrlo brzo odustanu. Nije to bila samo Peovićka. Ima Anka Mrak-Taritaš iz niz nekih aktera s ljevice je to najavljivao, pa su se ušutili. Isto tako, gospodin Penava je prije 4 mjeseca najavio referendum o ilegalnim migrantima, ako Plenković ne zatvori granicu. Plenković nije zatvorio granicu, referendum se više ne spominje. MOST je pokazao da jedini ima tu odlučnost i hrabrost, ono što najavi, pa i u nemogućim uvjetima sići na ulicu i skupiti potpise. Sjetite se korona krize, COVID potvrda i stožerokracije, što možete bi mnogi danas da se najradije. Možete li se u vladi koja bi predložila da pobačaj uđe kao pravo u usta? Ne vidim zašto bi to ulazilo u Ustav. Radi se o jednoj žalosnoj činjenici, o jednom negiranju jednog novog, potpuno nedužnog života, promatrati ga samo kao neku anomaliju koju treba što lakše odstraniti. To nije nešto što podržavamo. Mi mislim da treba njegovati kulturu života i dovesti do svijesti da u Hrvatskoj pobačaj postane nezamisliv, da nema nijedna žena potrebu da učini pobačaj. A mi znamo da se uglavnom radi po statistikama ženama kojima je to treće dijete najčešće. Dakle, vrlo često se radi o socioekonomskim uvjetima, a moguće i o pritiscima okoline. Dakle, nije to baš jednostavno ko donosi odluku. Moguće da i neki drugi Konkretno i za vas, gospodine Josiću, isto pitanje. Dakle, možete li se zamisliti u vladi koja predlaže da se pobačaj unese u Ustav kao pravo? Pa vidite ovako, ja sam katolik i zbog demografske slike u Hrvatskoj protiv sam pobačaja, ali nikada ne bi niti jednoj ženi zabranio da ona to sama napravi. Znači, svaka žena ima pravo da odluči za sebe i ko sam ja da njoj govori jel ona to smije ili ne smije. Prema tome, ja nisam za to, volio bi da toga nema jer bi nam demografska slika bila drugačija, ali u svakom trenutku žena ima pravo da odluči o tome i ne bi joj nikad to zabranio. Gospodine Grlić Radman, HDZ isto u svim svojim programima ističe da je zapravo za zaštitu života. Mi smo demokršćanska stranka, naravno da poštujemo život od samog začeća, ali mi živimo u demokratskom društvu 21. stoljeća i da je pravo, temeljno pravo slobode i u Ustavu. I sigurno da
ovdje govorimo o neželjenoj trudnoći. Tko može, znači, ako je žena odlučila, tko može njoj zabraniti, hoćemo se vraćati u srednji vijek, pa postoje neke zemlje u kojima će se, znači, onda ćemo dozvoliti zapravo ili nekakav rad takozvano na crno, pa ćemo imati situacije sa smrtnim posljedicama, želimo to. Znači, trebamo raditi na osvješćivanju upravo kako se takve situacije ne bi događale. Znači, to je rad, edukacija od samih početaka, od vrtića, od škole, na način kako se može u tim uzrastima, ali svakako osvješćivati prije svega, znači, negdje u srednjim školama, od 17-18 godina, da se ne događaju takve. Znači, imali smo dvije replike. Pa, ja sam samo htjela da kolega Raspudić onda bude decidiran da je MOST protiv pobačaja. Ovako, pobačaj je zlo. Vi ste imali mišljenje 5 medicinskih fakulteta u Hrvatskoj kada počinje život. I svi su rekli da život počinje začećem. Inače me zanimalo koji je to trenutak kada nastaje život. Je li to sa tjedan, sa 4 tjedna, sa 2, sa 3? I što to znači ta moralna odluka da se taj život prekida i koji su to opravdani ili neopravdani razlozi da se to čini. Znači na ovoj važnoj zdravstvenoj temi vi imate samo moralni stav. Nije to samo zdravstvena, to je i moralna tema. Žalosno je što je nakon valjda više od pola stoljeća gdje se to tretiralo kao eto nekakav zahvat obični, kao maknuti bradavicu, kao da je to dio samo tijela, a nije drugo tijelo, što je iskrivljena svijest. Dakle, na taj način nije korektno. Ono što je primarno je širiti... Svuda gdje je to kriminalizirano, doveli ste do ishoda... Nisam ja govorio sad. Ja sam samo govorio da stvari treba nazivati pravim imenom. To je prekidanje života, nedužnog života. I mislim da bismo kod zajednica trebali učiniti više da pobačaj postane nezamisliv, da nijedna žena... Ne mogu shvatiti da... To nije politički stav, nego moralni. To ne rješava stvarni društveni problem. To je uvijek i moralni stav, nije samo... Ali morate rješavati stvarni društveni problem, da ćete, ako kriminalizirate, dovesti u ugrozu zdravlje žena. Znači, to je gospodin Grlić Radman se javio za repliku i gospodin Glavašević. Zapravo nije to replika, nego mislim... Zapravo mi moramo kao društvo razmišljati odgovorno. Pazite, to je vrlo jedno složeno, vrlo kompleksno pitanje, mislim. Ne samo, vi ste rekli, moralno, ali etičko. Dakako, ali i pravno prije svega. Dakle, to je ono što sam rekao, da je bitno je osvješćivati rad, educirati, jer u nekim zemljama, kažem, to je, znači, ako vi sad, što možete učiniti zabranama? Što znači zabrane? Nisam dakle, razumjela vi morate da je tu za zabranu. Pitanje je treba li biti u Ustavu kao pravo ili ne, gospodine Glavaševiću, isto je... Mislim, meni je ovo je meni fascinantno. Dakle, da. Što se tiče mog stava, godinama sam zagovornik prava na prekid trudnoće. Treba biti u Ustavu, ali ovo što govori gospodin Radman, dakle, kad je bila odluka Ustavnog suda o tome da taj zakon treba promijeniti? Da pravo na prekid trudnoće, da je to zdravstvena usluga koja mora biti dostupna i sigurna. Dakle, da u gradu Zagrebu nisu omogućili u bolnicama da bude barem jedna osoba koja je u stanju tu zdravstvenu uslugu, i o tome pričamo, isporučiti ženama, toga ne bi bilo. Dakle, šta je HDZ napravio za početak da ispuni odluku Ustavnog suda? Jer valjda neke odluke Ustavnog suda možemo slušati i oko njih se brinuti, da, a druge ne. Koju smo ostavili, jer to je pravna dimenzija o kojoj govori. To je pravna dimenzija o kojoj govori ministar. Idemo na posljednje pitanje, već smo ispucali tehnički vrijeme predviđeno za emisiju. Gospodine Josiću, s kim Domovinski pokret uopće može nakon izbora? Vidite ovako. Ili s kim ne može? Pa vidite ovako, sa svima treba sjediti, sa svima treba razgovarati. Jučer je bio predsjednik ovdje, ja mogu ponoviti ono što je on rekao, znači sa HDZ-om ne možemo, sa SDSS-om nikako, s njima se ne možemo nikako dogovoriti, ne možemo se složiti sa tim, apsolutno smo kategorički. Što se tiče s druge strane SDP, imamo Možemo koji nam je svjetonazorski sasvim kontra, tako da imamo problem u ovom trenutku. Iskreno da vam kažem, bit će zanimljivo kad prođu izbori, kakvi će se razgovori voditi. Svakako će biti zanimljivo, gospodine Grlić Radman. S kim se na koga računa HDZ? Mi smo HDZ već na kraju u koaliciji sa HSLS-om, sa HSU-om, sa HNS-om, dakle Hrvatska HDS-om, tako da smo mi svoje partnere izabrali. Ako da budete, naravno, morali birati između pa Domovinskog pokreta i SDSS-a, pa svi oni koji dijele naše vrijednosti, sigurno da nećemo sa strankama koje krše Ustav, koje podržavaju kršitelja Ustava, temeljom zakona ove države. Kojeg? Na kog mislite? Na kršitelja Ustava. Kojeg?
rečeno je. Mislim, nije. Pa vi ste ja ne znam na koga mislite. Pa ne znam, sad ste reagirali, vjerojatno Pa samo me zanima na koga mislite. Pa dobro, to pitam za pojašnjenje. Mislimo, evo, ja sam rekao, znači nećemo sa tim strankama sigurno... Neće da kaže. Ne smije se raditi. Znači, dobro, u redu, ako nećete, vi neću ni ja. Pa rekao sam, one Rastavić koji podržavaju kršitelja Ustava. Kojeg? Sa tim konkretnog strankama. Mislite nekog, znači sa kojeg? Sa tim strankama koje podržavaju. Kojeg? Ali na što vi govorite dobro, tu generalno? Dobro, imamo određenu odluku Ustavnog suda, odnosno upozorenje, pa ćemo, vratit ćemo se na vas, gospodine Raspudiću. Mi smo bili vrlo jasni, HDZ-ova kriminalna hobotnica mora pasti, to je primarni cilj. Most je najveći borac bio protiv korupcije, otkrio sve najveće afere. Međutim, naš cilj je dakle srušiti koruptivni HDZ, ali istovremeno izbjeći u situaciju u kojoj bismo u Hrvatskoj dobili lijevu vlast koja bi provodila lijeve politike. Jer to nisu naše politike i naše vrijednosti. Znači, neće, čuli smo vlada nacionalnog spasa antikorupcije. Ako im je to primarno, nek izvole podržati naše kandidata i naš program. Ako im u praksi počnemo previše desničariti, u svakom trenutku mogu to srušiti. Idemo ponovo na izbore, da se prebrojimo koliko je lijevi i koliko konzervativni. Gospodine Glavaševiću. Užasno jednostavno. Sanitarni kordon oko HDZ-a. Dakle, HDZ je u zadnjih 8 godina pokazao da ne može osloboditi zarobljene institucije, nego samo može još dodatno zarobiti i srozati. HDZ je pokazao da nije u stanju izboriti se sa inflacijom, jer nije. Dakle, sanitarni kordon oko HDZ-a. Sanitarni kordon oko HDZ-a, okay, razumijeli smo. Gospođo Domenec, zanimljivo ovoga, Sandra Benčić je danas, čini mi se, izjavila da nikakva vlada ni da možemo, ne može ni podržavati, niti sudjelovati u vladi u kojoj bi bila desnica. S kim onda možete? S kim pa, mi smo, ja mislim, oko toga cijelo je jasno. Sad smo to malo još podcrtali jer je počelo se pojavljivati neka podpitanja vezana uz to. Znači, samo isto da ponovim. Znači, naše sve snage usmjerene su to da HDZ više ne bude na vlasti, ali da sljedeći dan imamo koherentnu vladu koja će moći provoditi program. Šta ako ne bude se moglo to tako? Znači, ostavit ćete gledajte, da... Kad su bili lokalni izbori u Zagrebu, svašta nam se savjetovalo, na kraju se pokazalo da možete imati odličan rezultat i sa SDP-om može se složiti vlada. Tako da zašto se to ne bi ponovili na nacionalnim izborima? Mi na to računamo. Dakle, od centra na lijevo, ništa drugo. I ne pitavam napome da se to možda neće ostvariti. Gospodin Radman je tražio i gospodin Glavašević repliku. Izvolite. Da, ovdje zapravo vidimo jednu čisto i sebičnosti. Dakle, želi se doći na vlast, ne vidi se zapravo postignuti rezultati. Onda kad se, ih nema. Onda se, da, borimo se za vlast izbor. Zašto ne bi sam došlo? Pa, možete, naravno, imate pravo, ali morate se boriti argumentima, a ne samo teoretski tako. Pa od vas nije da argumenti nismo. Ni broj jedan. Ni evo, baš kao što rekoh, vrijeme nam je već isteklo, gospodine Glavašević, za kraj i onda završavamo emisiju. Izvolite. Parlamentarizam je riječ koja nam je potrebna. Od parlament. Eurozone, od povećanja plaće, srednje, oprostite, to ćemo, imat ćemo još vremena. 800 tisuća zaštićenih radnih mjesta, 135 tisuća privatnih firmi. Emisija nam je vrijeme za emisiju je isteklo, gospodine Glavašević isto javio za repliku. Rado gledati u Hrvatskom saboru. Morate prestat pričati jer vam je rekla moderatorica. Nastaviti u Saboru kao oporba. Idemo, jedna rečenica i gospodine Josić, jedna rečenica. Dakle, parlamentarizam je narušen u Hrvatskoj i parlamentarizam je ono što je Hrvatskoj potrebno. Dakle, u parlamentu, u Saboru je mjesto za političke dogovore i političke kompromise. Izvršna vlast, hegemonija izvršne vlasti, kakvu je HDZ donio zadnjih 8 godina, mora završiti. Gospodine Josiću. Ja ne vidim tu nikakvu nadu. Znači, dok god ljudi glasaju za one koji su 30 godina na vlasti, znači da li je to HDZ, da li je SDP, ništa se promijeniti neće. Znači, ljudi moraju shvatiti da moraju neki drugi ljudi doći i voditi nekakve druge politike i onda se možda nešto promijeni. Hvala. Dok god smo na ovome, nema promjena. Hvala najljepša, dragi gosti. Hvala vam lijepa na sudjelovanju u ovoj debati. Vama, dragi gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.